predali smo preko 1000 potpisa, niko se nije javio sa nikakvom konkretnom idejom kako riješiti ovaj problem koji se poteže već dugi niz godina u gradu Dubrovniku. Tako sad, mi čekamo da nam se jave. Red bio da nam se jave. Neko što bi svaki put rekli snađi se sam, ovaj put neka se snađu oni. Tako danas, dva tjedna od predavanja peticije za rješavanje pitanja komunalnih vezova s više od 1000 potpisa, svoje obraćanje počinju predstavnici građanske inicijative. Oni su peticiju predali i na protokol grada Dubrovnika te županijske lučke uprave Dubrovnik. Gospodin Željko Dadić nije se u niti jednom momentu dao neku inicijativu da bi se nešto krenulo rješavati u dogovoru s nama. Da li on ne može, ne zna ili neće, to bi volio da nam, ako ne može nam priopćiti osobno, da barem putem medija. Osim Dadića, Lupis proziva i djelatnika Županijske lučke uprave Željana Matića. Također bi zamolio zaposlenika Županijske lučke uprave, mislim da je to gospodin Željan Matić, da se ujedno ta lista čekanja, ako je postoji mogućnost da se napravi revizija, da se vidi pravi broj tih ljudi koji čekaju te vezove i da se vidi koji su ti ljudi po nekim rednim brojevima, da se dobiju neke informacije i kako bi krenuli dalje u daljnju realizaciju komunalne lučice. Lupis je istaknuo i kako je više od 800 zahtjeva za komunalnim vezovima u Dubrovniku neriješeno. Na pitanje kako se on snalazi s plovilom jer nema vez, ističe kako ga drži kao i mnogi naši sugrađani nelegalno na području Solituda, no kako drugo rješenje u ovom trenutku ne vidi, što je i razlog pokretanja inicijative za rješavanjem dugogodišnje problematike.